njima ništa nije na brzaka, u životu su za ono što imaju naučili se ako treba i dobro pomoćiti, a zabaviti se kad je za to vrijeme znaju danas. 50 godina braka prava je prilika za slavu. Ispunjen život i puno sreće, puno razumijevanja. Smo imali cijeli život, svih 50 godina, odgojili smo dvoje divnih djece, koji su ljudi kakve su poželjeli i takvi su i takvi jesu. Imamo troje krasnih unučadi. Želili smo odgoj, školovanje, da nam djeca danas budu ono što bi želili svi roditelji i više od toga uvijek. I to smo uspjeli postići i na neki način sretan sam čovjek. A iz odgovora je očito kako na sreći treba raditi. Bilo je i gore i dolje i svakako je bilo, ali smo zajedno izdržali. A poznamo se od prvog razreda gimnazije, oženili smo se nakon fakulteta i skroz, znači mi smo zapravo zajedno 60 godina, ne 50. Ko je glavni više u vezi? Ko je glavni? Pa mislim suprug. Sve je rekla, ko je glavni zna se, a stvarno 60 godina se poznamo i uvijek smo bili zajedno. Samo strpljenja i dobre volje. Ovi bračni maratonci svi su imali dovoljno strpljenja i dobre volje, ali hoće li to imati nove generacije za koje se često kaže da samo žele sve na brzaka? Koji imaju malo nešto u glavi, hoćeju. Ako ne su previše nastrojeni na materijalno. Gdje ste se upoznali, čim vas je osvojio gospodin? Pa eto, u jednim svatovima kod mog strica. Pa bili smo mladi, zaljubljivi, eto, lako je bilo. Dalje se potvrdilo da odgovaramo jedno drugom i tako je. Od gradonačelnika dame su dobile prigodnu ružu, a zajednički dar bio je još prigodniji 100 eura. Grad će ove godine su ukupno biti darežljiviji prema sugrađanima treće životne dobi, koji čine važan i značajan dio populacije. Tako je za razne programe osigurano 600.000 eura. Što je čak 46% više u odnosu na prošlu godinu. Naime, evo mogu i sada najaviti da ćemo ove godine uskrsnice koje će uskoro ići, da će biti nikad veće, da ćemo dići i novčani iznos uskrsnica u odnosu na prošlu godinu, kao i da ćemo povećati i cenzus. Također, financiramo rad naših umirovljeničkih udruga, financiramo rad dnevnih boravaka na području gradskih četvrti i mjesnih odbora na području grada Osijeka, a ono što je svakako bitno da smo u proračunu izdvojili 5 milijuna eura gdje ćemo zajedno sa Osječko-baranjskom županijom kreniti u novi dom, u izgradnju novog doma za umirovljenike. Inače, u Osijeku je 116 parova koji su u bračne vode zaplovili 1973. i 1974. godine, a od njih 65 danas se odazvalo.